Pozdrav svima, u ovom videu skupove. Dakle, ovo su zadaci gdje na osnovu slike mi treba da odredimo elemente nekog skupa. Prvi primjer, dakle, na osnovu slike treba da odredimo A unija B presek C. Sad mi to možemo direktno na slici ili možemo zasebno da pišemo. Ajmo prvo da vidimo A unija B koji su to elementi. Dakle, A unija B će biti svi elementi i skupa A i skupa B. Dakle, bukvalno dakle, sve ovo. Pa ću ja sad tu da zapišem. Dakle, to su elementi 4, 6. Nećemo ajde redosledom da ih ne bi ređali, nego ćemo samo ovako da ih ispišemo ispisali smo sve elemente, dakle ta dva skupa. I sad to treba da presećemo sa C. Da vidimo, dakle, kad uradimo presek C, koji će to elementi biti. Dakle, kad uradimo i presek C, dakle, kad presećemo to sa C, dakle, to su samo elementi 9 i 10. Dakle, imamo da je to u stvari 9 i 10. I ovim smo rešili dakle, ovu prvu sliku. Druga slika treba da odredimo B unija, a različito od C. Dobro, ajmo da vidimo A različito od C, koji će to elementi biti. Dakle, A različito od C, po čemu se A razlikuje od C. Dakle, to će biti u stvari ovi elementi ovdje. U stvari i ovi ovdje, pošto A različito od C. Dakle, sve ovo što ne uključuje C. A to su dakle brojevi 7, 14, 17, 18 i 19. Samo to da ispišemo. Dakle, imat ćemo B unija. Dakle a različito od c to je 7 14 17 18 i 19. I sad pošto imamo unija sa b, dakle dodajemo elemente skupa b, svi ovi koje već imamo 7 14 17 18 i 19 i dodajemo dakle, sve elemente skupa B, to su 13, 10, ostalo mi još 20 i još 1. I ovim smo rešili dakle, ovaj zadatak, dakle dodamo i ove sve elemente skupa B pa A unija, A razlika C unije sa B, da su dakle svi ovi elementi koje sam sada obeležila na slici. Dakle, jedino 2 i 3 ne ulaze u ovaj skup. Idemo na sljedeći. C unija A preseg B. Ajmo da vidimo, dakle, C unija A preseg B, šta to sadrži? A preseg B u stvari ovo ovdje. Dakle, sadrži elemente 7 i 8. I sad unija sa C, dakle, svi elementi skupa C i dodamo 7 i 8. Dakle, to su 5, 6, 7, 8, 13 i 20. Dakle, koji su to u stvari? koje to skup? Evo ovako ću da ga obeležim, dakle to je celo C i ovaj dodatak iz A preseka B. Idemo na sljedeću sliku. C unija, A različito od B. Ajmo da vidimo po čemu se to prvo A razlikuje od B. Dakle, A se razlikuje od B. Dakle, to su ovi ovdje elementi sve što sadrži A, a ne sadrži B. Dakle to su 1, 2, 3 i 7. I sad to idemo unije sa C. Dakle dodajemo i C. Dakle sve što C sadrži, pa će to biti dakle 1, 2, 3, 6, 7, 8 i 9 Idemo na sljedeću sliku. A unija B različito od C. Dakle A unija B različito od C. Dakle sve što sadrži A i B možemo to i da zapišemo. To su 3 4 7 5 6 9 11. i da vidimo šta sadrži još B sadrži 1 2 i 8 pa sve to po čemu se razlikuje od C ono što C sadrži to su 11 9 i 8 dakle to će biti u stvari ovaj skup ovdje Dakle, A unija B različito C. Dakle, samo sve ono što nije C. Pa će to biti, dakle, šta imamo? 3, 4, 7, 5, 6, 1 i 2. Dakle svi oni elementi koji nisu elementi skupa C će biti elementi ovog skupa. Dakle samo izbacimo ovo 11, 9 i 8. Pošto to je sada pripada A unija B, ali skup C sadrži te elementi, pa to nije dakle A unija B razlika od C, nego samo dakle ovi elementi bez ta tri elementa. Ta. Idemo na sljedeću sliku, C različito od A, ajmo to postupno prvo da ih ispišemo, C različito od A, dakle, to je sve što C sadrži, a ne sadrži A, i to će recimo biti na slici, dakle, C, a ne sadrži A, dakle, to će biti, dakle, elementi u delu, dakle, 2 i 3. Ajmo to da ispišemo. 2, 3. Pa imamo unija. Sad treba da nađemo B različito od C. Dakle, B različito od C, to je ono što sadrži B, a ne sadrži C. Dakle, izvan C, to će biti dakle, ovi elementi koje sam sad plavo zaokružila. To će biti, dakle, jedan, 18, 19 i 20. I oni sadrži sve ove elemente zajedno, pa samo ih dodamo. Dakle 1, 2, 3, 18, 19 i 20. Dakle na slici to je ustvari stvari dakle, ovo crveno. I ovo, dakle, ovdje gdje smo plavo zaokružili. To je sve za ovaj video. Pozdrav!